Jel biste rekli da Nikola Tesla Hrvat ili Srbin? E, to vam neću reći, naravno da je Hrvat. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Sikr s vama, nakon prije 100 godina smo radili dio gdje smo bili u Srbiji. Pitali smo Srbe koliko znaju u Hrvatskoj. Otkud je Nikola Tesla? Iz Srbije. Danas svičamo karte, u Hrvatskoj smo i pitamo koliko Hrvati znaju o Srbiji. Ja mislim da će rezultati biti dobri i vidjet ćemo kako će to sve proći. Pišite komentare koga da sljedeće pitamo o kome i to je to, stavite veliki like za trud jer jako je neugodno prolaziti ljudima i pitati ih tako te čudne stvari, pogotovo kad se Nikola Tesla spominje, ali to će isto biti u videu, tako da uživajte mi i idemo u video. Okay. The secret, bog, ja vas pratim. Bog, kaj ima, jesi dobro, jesu mogu pitati par pitanja, možete svi odgovoriti. Naravno. Radimo video koliko Hrvati znaju o Srbima. Testiramo koliko Hrvati znaju o Srbima. Jako su lagana pitanja. Our neighbors, Serbia, country Serbia. Yeah. Radimo video koliko Hrvati znaju o Srbiji. Vidiš da ti imaš ljude u Srbiji, tako da bi ti trebao biti potencijal da odgovoriš što je točno. Sve? Da. Okay. Koji je glavni grad Srbije? Pes. Pes, okej, okay, idemo dalje. Do you know maybe what is the capital city of Serbia? Leningrad, maybe. It's Belgrad. But Belgrad, yes. Belgrad, yeah, Belgrad. Koji je glavni grad Srbije? Da nije Beograd. Koji je glavni grad Srbije? Beograd, ajme. Bravo. Koji je glavni grad Srbije? Beograd. Bravo. Ti si najbolji. Koji je glavni grad Srbije? Stvarno lagano, Beograd. Beograd. Bravo. Bravo. Znate možda koji je glavni grad Srbije? Beograd. Beograd. Pa mi recite koji je glavni grad Srbije, ako znate. Okay. Beograd. Može. Beograd. Bravo. Da. Koji je glavni grad Srbije, brzo? Beograd. Možete reći koji je glavni grad Srbije, da znate. Koji je glavni grad Srbije? Da, glavni grad Srbije, znate možda. Naravno, Beograd. Beograd? A, okej, okay. Koji je glavni grad Srbije? Beograd. Dobro, to je lakše sve odgovorio, znaš? Ko je predsjednik Srbije? Ne znam kako se točno zove, ali Aleksandar Vučić. Bravo, ili... bravo, bravo. Znaš možda ko je predsjednik Srbije? Ne, ako ne znaš, ne znaš, nema veze. Onaj, kako se zove, Vučić. Vučić, bravo, bravo, bravo. Je, znate možda ko je predsjednik Srbije trenutno? Vučić. Vučić, je. I zadnje pitanje, možda ko je predsjednik Srbije? Vučić. Bravo. Koliko je Srbija stanovnika? Kak da, milijun. How many population does Serbia have? How many people are in Serbia? I think maybe... How much million? Maybe 4-6 million. You're very close, it's 7 million. 7 million. Koliko Srbije ima stanovništa? Ne moraš reći točno, samo da bude blizu do neke. Znači, nešto više od Hrvatske. 6 milijuna. Jako blizu, 7 milijuna. Koliko Srbije ima stanovništa? Ne moraš reći točan broj, samo otprilike bubni. Koliko milijuna misliš da ima? 4. Okej, okay. Ima malo više, ima 7. Znate možda koliko Srbije ima stanovnika? Ne. Ne znate? Da. Koliko Srbije ima stanovnika? Ja znaš, otprilike, ne mora biti točno. Otprilike oko 3 milijuna. 3.500. Malo više, 7 milijuna. Ali dobro, nema veze, nema veze blizu. Koliko Srbije ima stanovnika? Ne moraš reći točno, niko nije. Od bubni broj, milijuna, koliko ima više od Hrvatske, znači više od 4 milijuna. Ja. Bilo koje broje. Aj vi bubnite, ja sam ovdje. Od... Više od 5 milijuna. Ja imam 20 geografije, ja sam... što očekuješ? Ja više od 5, manje od 10, bubni broj. 7.5. Jako blizu, 7. Jako blizu. Koliko Srbija stalo ništa? Od prilike možete reći. Ono, 6 milijuna. 7, ali jako blizu. Najbliže su od svih do sada. Dobro, koliko Srbija ima stanovnika? E, to ne znam. A možete bubnuti, niko nije pogodio točno. Više od 5, više od 5 milijuna. 90. Pa blizu, 7, 7, ali okej. Okay. Jel bi znao otprilike koliko Srbije ima stanovnika? Niko nije pogodio, ne moraš pogoditi. Alo. 3 milijuna. Malo više. 7. Ujedno. Al dobro, ali svi fulovi. Tako da, nema. Možeš reći dva sportaša ili tri pjevača? Ovo, koje oni pjevači imaju? Pa ne znam, tri. Pa daj jednog bar. O jebate fičo. Neki pjevače ili... Evo ja, Nuči. And do you know maybe some popular people from Serbia, like famous singer or footballers or something like that, maybe? I don't know, but I have a people tennisser Djokovic. Djokovic, yes, yeah. Znaš možda kojeg sportaša ili pjevača sigurno, znaš, bar dva. Ceca. Pjevačice može biti. Ceca, dobro. Manica Todorović. Ok, super. I ovo ćeš 100% znat, neke pjevače ili pjevačice iz Srbije. Bilo koje. Devito. Ok, Devito. Može još jedno. Buba Koreli i ovaj. Mislim da on iz Bosne. Jala brat. Mislim da su oni iz Bosne, ali nisam siguran iskreno. Moguće. Ali nema veze, a znaš Vojaža. Aha, a može Vojaža. Jo, da, Vojaž. Ja mislim da on to iz to. Bosne. Hvala ti puno. To je svoj. Hvala ti puno, uživaj životu, bok! Slušaš možda pjesme iz Srbije neke ili gledaš sport možda? Znaš možda koje sportaše ili pjevače iz Srbije? Najpoznatiji kojeg znam je Djokovic. Djokovic, dobro. A pjevača možda neko? Pjevača ne slušam, ali mogu. Aj, bubni, bubni.
Vojaž. Vojaž, bravo. Možeš jednog možda. Kasnije, koga mogu dati? Kopi jasno. Sajka Aleksić. Bravo, može. Ja znaš možda koje sportaše ili pjevače iz Srbije? To morate znati. Znači, bilo koji pjevač ili... Jel te ne znam, ne slušam ti. Ja ti ne slušam ove naše pjesme. Vojaž, ništa. A, oni su... To su sve Srbi isto. Kaj, Devito. Devito, da, Vojaž, wow. Nuči, to sve... MC Stojan. Ja nisam znala da su oni Srbi. Možda sportaš koji... Ne znam. Neke pjevače ili sportaše srpske? Sportaše Kolarov. Dobro. Kolarov, Mitrović. Mitrović, tenisač, jedan poznat jako. Djoković, bravo. A je pjevače neke možda? Marija Šerbiković. Bravo. Vojaž, isto je ovi novi. Ja znaš možda koje je sportaše ili pjevače iz Srbije? Da, znam pjevače, pjevačice sigurno. Dobro. Aj bar dva. Sportaše... Ili dva. Tenisač, kako se preziva? Far mogu se sjetiti. Djoković. Djoković. Znam samo ovaj kašice. Pa dobro, gdje će bilo koga? Lepa Brena i Ceca. Može, bravo. Evo upravo nedovoljno da snimamo, zato oni snimaju neki svoj film, kao da je to bitnije od našeg videa. Izgledaju dosta šaljivo. Tako se vidi kaj. Evo, zbog njih mi ne moramo sad snimat, moramo pauzu napraviti, snimaju neki film. Ili seriju, nemam pojma. Jel bi znala možda koju rijeku iz naves koja teče kroz Srbiju? Dunav. Dunav, okej. Okay. Jel znate možda koju rijeku nabrojati u Srbiji da teče? Isto. Malo geografije. Neka iz Zagreba jedna. Jedna iz Zagreba teče tamo isto. Nije Sava. Je Sava i Dunav. Jel znate možda neku rijeku koja teče kroz Srbiju, u kojem slučaju? Dunav. Dunav, bravo. Sava. Je, Sava, bravo. I znaš možda koju rijeku da teče s Srbijom? To je, nisu baš pogodili, ali možda, znaš. Jo, ima jedna koja ide kao Hrvatska. Da. Bubni. Sava. Je, Sava i Dunav su. Dunav. Da, je, nas, bravo. Je li Nikola Tesla bio Hrvat ili Srbin? Hrvat. Ok. Hvala vam puno, cura, uživajte. Ćao. Nikola Tesla, is he Serbian or Croatian man? This is, I think, maybe some people told me I'm from Croatia, some people tell me from... His father is Serbian and mother is... Yes, but he is born in Croatia, so... He live in USA. Yes. Thank you very much, mate. What is your name? My name is Abbas. Oh, nice. From nice. Iran. I'm Philip. Yeah. Nice to meet you. Nice have meet a good you. Time. You bye, too. Bye. You too, man. Oh, sorry. Okay. Bye. Jel Nikola Tesla Srbin ili Hrvat? Hrvat. Jel misliš da je Nikola Tesla Hrvat ili Srbin? Zadnje pitanje. Ja. Šta bi rekao? Da je Srbin, Hrvat si rekao? Ili? Nisam ništa rekao. Samo jako teško pitanje. Teško odgovori, pitanje. Jer rekao može da je biti nekako mješano. Oboje, reći ćeš oboje. Može biti rođen u Hrvatskoj, može imati neke srpske krvi. Znači reći ćeš oboje, i Hrvat i Srbi. Da. Ok, može. Tako i naravno. Fair play, može. I oprosti, može samo slijediti. Može, naravno. Sve fair. Nikola Tesla, Srbin ili Hrvat, šta vi mislite? Isto, to smo se svađali. Šta biste vi rekli? Da bi rekli oboje, Hrvat ili Srbin? Oboje, pola. Fair play. Hvala vam puno ljudi, spasali ste nam dan, uživajte, imajte predivan dan. Nikola Tesla, Srbin ili Hrvat, šta biste rekli? Što? Nikola Tesla, da li da. Je Hrvat ili Srbin? A neko kaže Srbin, neko Hrvat. Znači pola. Ne znam. I zadnje pitanje, jel znate možda Nikola Tesla, Hrvat ili Srbin, šta biste vi rekli po vašem mišljenju? Zato što smo Hrvati, ja bih rekli Hrvat, ali po nacionalnosti. Igrati, jel biste rekli da Nikola Tesla Hrvat ili Srbin? To vam neću reći, naravno da je Hrvat. Hrvat, bravo, to je to. Hvala vam puno, uživajte gospodine. I zadnje pitanje, da li smatraš da je Nikola Tesla Hrvat ili Srbin? Svejedno, okej, okay, pošteno odgovor. To će njemu propustiti da odluči. Može. Hvala ti. Koja dva pisma se koriste u Srbiji? Čirilica i latinica. Dobro. Znaš koja pisma koriste u Srbiji? Dva. Kao latinica da, i... Čirilica, je, bravo. Koja dva pisma koriste u Srbiji? Čirilica i latinica. Bravo. Dečki, doslovno ste najbolji od svih. Svaka čast i vidimo se video. Može? Hvala. I to je bilo to ljudi do ovog videa. Hvala puno što ste pogledali. Stavite veliki like ako vam se svidio. To mi je Instagram i TikTok. Možete me followati ako želite. Puno sam se potrudio, znači imali smo toliko puno odjeba, znači jedno 15 ljudi, ak ne i više nas je odjebalo, znači isti tren čim sam došao, čim smo vidjeli kameru, čim sam spomenuo YouTube, pitanje, bilo šta, rekli su bježi,
Tako da morali smo se baš potruditi, potrošili smo jedno sigurno 2-3 sata da ovo snimamo, tako da ako možete samo jedan like staviti će biti super, ili komentar, u komentare kažem, pišite šta možemo sljedeće snimiti da ispitujemo ljude, ili da pitamo nekoj državi, možemo otići u neku drugu državu, pitamo nekoj državi, vidit ćemo, sve ćemo vidjeti, ovisi koliko dobro video prođe, i to je to, budite mi veseli, vidimo se za sljedeću nedjelju kao i uvijek, do tada mi budite veseli, sretni, zdravi i vidimo se. Ćao!